Rusija, oblast Kaluga, selo Vaznesenje. Dvokatna crkva Uzašašća Gospodnjeg. Niša u unutarnjem zidu oltara. S druge strane nalazi se slična niša. Povećane su dimenzije niše. Postoji zid od opeke i mala niša. I tamo je niša služila za ugradnju peći. Vidite li srušene cigle? Povećana je širina i visina niša. Ovdje staviti peć. Probili su rupu do vrha i umetnuli dimnjak. Opeke u zidu drže zajedno bijeli mort. Otopina za preradu je smeđe boje. Središte hrama prvi kat. Ispod razine poda izvodi se zračni kanal. Za dovod hladnog vanjskog zraka u peć. Tako da peć ne troši topli zrak iz prostorije. Zračni kanal je namjerno napravljen s glatkim zavojima. Za ublažavanje naleta zraka. Niša u stupu napravljena je tijekom gradnje crkve. Niša je proširena kako bi se u nju smjestila peć. Razbili su cigle iz stupa. Vidljivi su ostaci crne čađe. Probili su rupu za dimnjak. Kriva rupa i srušene cigle. Na susjednom stupu također je napravljena peć. Tragovi preinaka opeke se drže smeđom žbukom. Iznad ove peći također je napravljena rupa za izlazak dima. Ovdje je umetnut metalni dimnjak. Popeo sam se na drugi kat crkve. Ovdje su vidljive dvije jame. Na dnu jame nalazi se rupa. Ovo je rupa za dimnjak. Takvom modernizacijom zgrade urušio se po drugog kata. Pokazao sam ovu rupu odozdo s prvog kata. Rupa probijena u stropu za dimnjak. Da bi izveli cijev van, probušili su rupu u vanjskom zidu crkve. Ovako rupa izgleda izvana. Cigle su izbačene i okrhnute. Kada su Rusi gradili ovu crkvu, u Rusiji je bilo toplo cijele godine. Nije bilo mraza, nije bilo snijega. Nije bilo potrebe za grijanjem. Ali klima se promijenila. Zgrade smo morali prilagoditi hladnim uvjetima. Postavite peći i probijte dimnjak. Znanstvena povijest skriva činjenicu značajnih klimatskih promjena u nedavnoj prošlosti.